Ovaj petak imamo veliku veliku vijest za kripto svijet, za bitcoin, za kriptovalute, za cijelu ovu priču koju vjerujem i vi pratite. Prije nego što vam kažem o čemu se radi samo statistički podatak da će i ovaj video gledati 600 do 700 ljudi koji još nisu pretplatnici ovog kanala. Tako da ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, slobodno se pretplatite. Kliknite dolje. Preko 33.000 nas je ovdje jedna mala, a ipak velika obitelj. Hvala najljepša svima koji ste tu. Zašto je petak velik? Što to povezuje Amazon i Coinbase? Pazite ovo. Coinbase ovaj petak na Amazonu lansira film o kriptovalutama. Ostanite sada vidite što bi ovdje se moglo događati. Nekoliko godina su radili na ovom filmu dokumentarac o tome kako je nastao Coinbase, kroz koje su prepreke prolazili, sve o kriptovalutama, biti će tu i Vitalik Buterin gost na tom filmu, i Michael Saylor, i mnogi drugi. Sva što je tu interesantno, znači, Brian Armstrong je najavio ponosno da ovaj petak će to biti na Amazon primeu, u iTunes-u i youtube -u. Sve super, sve pet. Ono što mene ovdje jako interesira je ovaj Amazon Prime, ne samo podatak da ima 117 miliona subscribera diljem svijeta, ovaj podatak iz 2020. godine. Znači, ovo je velika, velika stvar i svi ovi ljudi odjednom će imati serviran dokumentarac o kriptovalutama, o coinbase o Bitcoinu, o budućnosti. Međutim, stavimo sa strane to da je Netflix u zadnje vrijeme izbacio dosta i dokumentaraca i filmova i svega lagano gdje guraju narativ protiv kriptovaluta. Ono što je meni ovdje jako interesantno je ovaj ovdje podatak, a to da svaki mjesec više od 197 miliona ljudi Diljem svijeta otvori Amazon.com i kupuje preko Amazona. Amazon ima 197 milijuna stalnih mjesečnih kupaca. I baš taj Amazon ulazi u suradnju sa jednim velikim coinbaseom i kaže Ok, ajmo mi u suradnju ajmo lansirati film. Međutim, ja se pitam da li se na ovim sastancima samo pričalo o lansiranju filma na Amazon Prime-u? jer Gledajte, kogod ima Amazon Prime, ima i YouTube i Brian Armstrong to zna i ekipa iz coinbase to znaju da bi svaki taj korisnik i ovako je onako bio nekako targetiran i da bi vidio taj film. Da li možda Coinbase koji je već preko nekih velikih svjetskih banaka i fondova omogućio velikim ulagačima već sada ulazak u kriptovalute, omogućio korporacijama kupovinu kriptovaluta, kupovinu bitcoina da ga mogu staviti na svoj balance sheet, da li isti taj Coinbase već sada vuče neke poteze da bi omogućio i jednom gigantu kao što je Amazon uskoro svim ovim stotinama miliona korisnika kupovinu sa Bitcoinom sa jednim klikom? Da li je i ovo jedan od onih okidača koje čekamo? U svakom slučaju, s jedne strane Binance, sa druge strane Coinbase su se povezali, rade veliku stvar i treba da vidimo da li su spremni za još veće stvari. Ja vjerujem da su spremni, isto tako vjerujem da ste vi spremni pogledati još koji video tu na kanalu odaberite što god želite, jedan like će mi puno pomoći ako još niste, pretplatite se na kanal, vidimo se.